Why take everything you see? You have nothing left to squander. If you keep pushing me away, you have no one left to love. Pjesma Ljubav i prijateljstvo, molim veliki aplauz za ovu prekrasnoću. Ivana, kako je napokon biti u ringu? Fenomenalno, neopisivo. Prizura nova, čini mi se. Malo za promjenu, da. Muškarac mora primijetiti, nemoj se, da, nećemo skretati pozornost previše na to. Jer... nije tako. Da, pa mislim, ali glas je najbitniji u cijeloj ovoj priči. Ivane. Turi su bile sjajne, jako ujednačene i... stvarno mi je teško. Vi ste zapravo par za koje, ono, kroz čitave naše probe, nijedno od vas dvije mi nije ni na trenutak bio favorit, tako da još uvijek ste mi potpuno izjednačenjene. Stvarno, evo, pustite ta svjetla, dajte taj znak. Jer vrijeme je odluke. Je. Još uvijek ne znam. Odlučio sam se, s nama dalje ide... Ivana. Dame i gospodo, povratnica ide dalje. Hej, čao ekipa. Hvala vam što pratite Tim Dečak. I ne zaboravite se pretplatiti na Voice Croatia, jer tamo možete pronaći sve najnovije nastupe. Aj bok. A sad brzo na mobilnu aplikaciju, tamo je svega više.